Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Forum 1, emisiju Grada Pule. Večeras pogledajte. Donosimo veliki intervju sa direktorom Herculaneje Robijem Fuartom. Više u minutama koje slijede. Početkom godine Robi Fuart preuzeo je vođenje pulske Herculaneje. S njim razgovaramo o trenutnim aktivnostima, planovima, pripremama za sezonu te drugim temama. Najprije aktualni projekti. Evo, ono o čemu sam govorio već od početka, ono što je bilo na kraju krajeva i u programu s kojim sam se kandidirao, imamo dva prioriteta, a to je čist grad i povećanje selekcije. To su nekako osnovni prioriteti. Za kratkoročno i dugoročno razdoblje gdje ćemo vidjeti rezultate. Uz to je i dekarbonizacija voznog parka, znači solarni paneli, cijeli niz projekata. Kad govorimo konkretno o selekciji otpada, tu je Herculaneja dosta dobro opremljena. I dalje se oprema, javljamo se na natječaje od fonda za sufinanciranje tamo gdje je to moguće, ali ono što je trenutno možda potrebno da se počnemo više, da tako kažem, baviti ljudima, a manje strojevima i kantama, odnosno sada idemo pojačati taj proces edukacije građana i upoznavanje građana sa samim mogućnostima koje pruža sustav gospodarenja otpadom kod nas u Puli i u okolnim općinama koje Herculaneja pokriva. To je vezano za selekciju. Što se tiče održavanja čistoće grada, kao što smo i ranije najavljivali, u procesu smo nabave dvije električne čistilice, za što nam je dodijeljeno sufinanciranje od Fonda za zaštitu okoliša. Dakle, osim što će one doprinijeti čistoći grada, na električni su pogon, znači to je sasvim novi moment za nas, nismo do sada imali vozila na električni pogon, ali bila su u testiranju, prošlih mjeseci su ih sugrađani mogli vidjeti po gradu, pokazale su se kao efikasni strojevi, tako da nabava, evo upravo je u tijeku priprema postupka nabave za električne čistilice. Dodatno vani su natječaji za zapošljavanje kako pometača, tako i radnika u hortikulturi. Ne smijemo zaboraviti da je Herculaneja u gradu zadužena i za održavanje zelenih površina, gdje smo angažirani od parkova, od zelenih površina uz prometnice, za obilaznice, ulaz u grad i tako dalje, tako da i tu idemo investirati, osim u strojeve, kažem, i u zapošljavanje. S druge strane, u toku su i pripremljeni su projekti za postavljanje solarnih panela na upravnoj zgradi Herculaneje i na mehaničkoj radioni. I možda za kraj, ono najvažnije za građane, u pripremi smo projekta izgradnje reciklažnih dvorišta, odnosno jednog reciklažnog dvorišta. Razmatramo između dvije do tri lokacije. Osigurana su sredstva u proračunu za izradu projektne dokumentacije. Ide poziv od fonda vezano za sufinanciranje, tako da je to možda jedan od projekata koji će sigurno građanima direktno donijeti benefite. Kad ste već spomenuli reciklažno dvorište, dakle u planu je kada otprilike računate da bi se ono moglo realizirati i o kojim se lokacijama razmišljate, koje su lokacije u opciji? Razmišljali smo o više lokacija, evo mogu reći da smo u sklopu izrade
komunikacijske strategije i plana za edukaciju građana. U suradnji sa gradom naručili i ispitivanje javnog mnijenja, odnosno anketu, gdje smo sondirali i mišljenje građana o dostupnosti reciklažnog dvorišta, da li ga žele bliže kućama, dalje kućama itd. Upravo ovaj tjedan su došli rezultati. Čekam da vidim konačnu analizu, ali lokacije razmatrali smo između lokacija potencijalnih lokacija uz zaobilaznicu ili približiti to građanima negdje, na primjer, ne znam, na Stoji, Velom Vrhu itd. Prema nekakvim prvim preliminarnim rezultatima građani žele da im reciklažno dvorište bude dostupno, ali ne blizu kuća. Tako da ćemo vjerovatno i u tom smjeru ići. Imamo takvih lokacija, dakle da je jednostavno pristupiti autom, mada i ovo trenutno reciklažno dvorište, evo ja bih pozvao građane, oni koji možda nisu bili u Valmadama, gdje je sjedište od Herkulane u blizini Agrokoke, imamo reciklažno dvorište koje super funkcionira, uredno je, radno vrijeme je istaknuto i na našim stranicama, radi i ujutro i popodne, tako da je po meni to, kako bi rekao, dobra priča, jedna stvarno uspješna priča. Možda, kažem, još nisu svi upoznati sa postojanjem tog reciklažnog dvorišta. Tako da, osim njega se otvara još jedno, vidjet ćemo da bude dostupno, da bude, da tako kažem, vidljivo, da bude ono jednostavno, da se može doći do njega identificirati. Tako da, to trenutno razmatramo, obzirom da je novac za projektnu dokumentaciju osiguran, obzirom da poziv od fonda ide vani, ja očekujem da ćemo mi vrlo brzo izraditi dokumentaciju, narednih tjedana ćemo donijeti odluku o lokaciji, izraditi dokumentaciju, pretpostavljam, ukoliko ne bude nekakvih infrastrukturnih problema u smislu struja, vode, slično, dostupne infrastrukture, da bi mi već do kraja godine mogli imati spremnu dokumentaciju. Tako da bi relativno brzo mogli doći do reciklažnog dvorišta. To reciklažno dvorište novo bi bilo istog tipa kao i ovo postojeće u Valmadama? Tako je. To je otprilike u tim okvirima. U međuvremenu se na tehničkoj razini, da tako kažem, i tehnološkoj, nisu desile neke velike promjene. Eventualno bi možda nešto, ali to možda nije toliko za građane, nego ono što smo mi primijetili u radu bi još poboljšali i doradili, ali to su otprilike ti okviri. I sa ta dva reciklažna dvorišta bila bi pokrivene sve potrebe građana Pule i okolice? Tako je. Imamo ta dva reciklažna dvorišta. Prije par tjedana smo sa općinom Mrčana potpisali ugovor o preuzimanju novo izgrađenog reciklažnog dvorišta u Mrčani. To je isto područje koje pokriva Herkulanea. U tijeku je priprema ugovora i preuzimanje reciklažnog dvorišta u općini Fažana. Nekakve su najave izgradnje reciklažnog dvorišta u općini Ližnjan, tako da vjerujem da u narednom razdoblju će stvarno područje koje pokriva Pula Herkulanea biti dobro pokriveno kako reciklažnim dvorištima, tako i ovim ostalim uslugama. Možda je tu važno reći da smo u proteklom razdoblju, osim što smo u Puli u sufinanciranje fonda podijelili posude, žute i plave posude kod obiteljskih kuća i svugdje gdje je bila moguća individualizacija, da smo to napravili i u Fažani, također u općini Marčana, dakle taj sustav selektiranja otpada se značajno proširio. Direktor, je sad jedno pitanje koje sigurno najviše zanima građane. Dakle, najavljen je novi model obračuna plaćanja odvoza smeća. U kojoj fazi cijeli taj postupak i što će to značiti za građane? Poskupljenje, ne? Tako je, znači, prošle godine donijet je zakon koji je jednostavno promijenio
način i uvjete obračuna i naplate usluge, javne usluge odvoza otpada. Sukladno zakonu donesena je odluka za koju je bilo 6 mjeseci vremena, zakon je dao rok od 6 mjeseci na gradskom vijeću. Odluka je dodatno definirala određene stvari, a to je koliki će biti fiksni dio usluge za građane, odnosno za takozvana domaćinstva i za nedomaćinstva. I dalje ide postupak obaveze davatelju usluge, odnosno Pula Herkulanej, da izradi prijedlog cjenika. Prijedlog cjenika nije promjena postojećih cijena, nego se jednostavno model naplate, model obračuna mijenja. Dakle, imamo nekakve novitete, građani će moći više, da tako kažem, utjecati na svoj račun, zato jer se fiksni dio naše kompletno poslovanje Herkulane sve više se prebacuje na ovaj varijabilni dio, odnosno koliko se otpada preda, odlaže, a sve manji dio poslovanja pokriva fiksni dio, što na kraju nas tjera da ekonomično poslujemo, a građani i općenito svi naši korisnici imaju veći utjecaj na svoj konačni račun. Imamo, kažem, nekakve novitete koje prije uopće nisu postojali, a to su kod domaćinstva imamo 3 popusta. Jedan popust je za korištenje reciklažnog dvorišta, tako da dodatno potičemo naše korisnike da koriste reciklažno dvorište. I svaki mjesec za koji koriste reciklažno dvorište bit će obračunat im popust na računu za taj mjesec. Dalje, uveden je popust za edukaciju. Kvartalno će se osiguravati edukacija, da li će to biti online, da li će to biti nekakve radionice, različite mogućnosti edukacije. Za građane koji sudjeluju u edukaciji, kvartalno će se također osigurati popust na računu. To je vezano za domaćinstva. Dodatno, na ovaj varijabilni dio cijene odvoza, do trenutka dok se ne uvede takozvana smeđa kanta, odnosno odvojeno prikupljanje bio otpada, do tog trenutka imat će popust svi građani i na varijabilni dio. To je vezano za domaćinstva. Vezano za nedomaćinstva, u tom dijelu su popusti predviđeni do određene količine predaje otpada. Znači, postoji nekakva granica od 480 litara mjesečno, to je znači jednom tjedno iznošenje one najčešće posude kante od 120 litara. Znači, do te količine biti će osigurani popusti koji su značajni. Preko te količine popusta neće biti. Cilj cijeloga modela je da se maksimalno poveća selekcija koja se ne naplaćuje, da se smanji pritisak na županijski centar za gospodarenje otpadom, da se uvedu posude za bio otpad. Mi, pored onih projekata koje smo prije naveli, mi u suradnji s gradom ćemo se ove godine kandidirati na poziv fonda za nabavu 2000 posuda i krećemo, kao što smo i sa ostalim selekcijom i ostalim projektima, krećemo kvart po kvart. Znači, uzet ćemo prvih 2000 posuda i krenut ćemo u 1, 2 do 3 mjesna odbora da vidimo i da se mi naučimo i da se građani nauče da ovaj sustav maksimalno optimiziramo i onda idemo dalje. Ono dodatno vezano za bio otpad što je trenutno u tijeku, krećemo sa prikupljanjem bio otpada kod ugostitelja. Opet govorimo o smanjenju pritiska na županijski centar bio otpada,
ali to nije samo smanjenje pritiska bio otpada, to je nešto što ugostitelji imaju obvezu ugovoriti sa bilo kime, znači to je već, to nije obaveza od danas, to je već duže vrijeme. Ono što se sada mijenja je da Herculanea tu uslugu nudi. Znači, ugostitelji i drugi poslovni subjekti imaju već duže vrijeme tu obvezu i oni mogu to ugovoriti i dalje sa bilo kime. Znači, to je tržišna djelatnost, da tako kažem. Herculanea ulazi u tu djelatnost kapilarno, dakle ono što možda tržište nema interesa da rješava centar grada i slično, ili možda ono što tržište nije izvršilo pritisak, znači Herculanea nudi tu novu uslugu i krenuli smo već sa prvim ugovorima, sa prvim ugostiteljskim objektima. Narednih tjedana krećemo i fizički prikupljati ovaj bio otpad. Ovako, pred nama je jedna, po svim pokazateljima, bit će jedna uspješna turistička sezona nakon dvije korona godine i procjene su da bi moglo biti na razini 2019. ako ne i bolja. No, to za Herculaneu znači i više posla. Kako teku pripreme za sezonu i što zapravo vi očekujete i na koji način se pripremate za ljetne mjesece? Evo, osim ovih projekata koje smo naveli i cjenika koji je, evo, htio bih još samo to napomenuti, koji je trenutno na javnom savjetovanju, on je na javnom savjetovanju do kraja ovog tjedna, tako da ono što smo najavljivali prije otprilike mjesec dana, kad smo također kroz medije pustili informaciju o cjeniku koji je izašao na javno savjetovanje, sada ovo razdoblje javnog savjetovanja završava krajem tjedna, tako da svi koji su zainteresirani, nama je u interesu da dobijemo unaprijed komentare i prijedloge, svi koji su zainteresirani mogu to poslati do kraja ovog tjedna, nakon čega ide dalje procedura sa cjenikom. Pored ovog što smo rekli je upravo izazov turističke sezone koja je pred nama. Znamo da su u Puli najavljeni i bogati programi, tako da osim značajnog povećanja količine otpada koje treba prikupiti, tu su i programi i čistoća grada koju treba popratiti. Pripremamo se za jedno i za drugo, naši sugrađani i korisnici upravo ovih dana što su dobili, što će dobiti letke sa kalendarima za naredno razdoblje, sa kalendarima prikupljanja otpada gdje se vidi da se povećava intenzitet prikupljanja u ljetnim mjesecima. U ljetnim mjesecima nastavljamo sa 6-dnevnim radnim tjednom, tamo gdje je potrebno u gospodarstvu, gdje je velik pritisak, to nije 6-dnevni nego je već 7-dnevni radni tjedan, dok u zimskim mjesecima ćemo optimizirati rute i poslovanje i svesti prikupljanje otpada na 5-dnevni radni tjedan. Dakle, to se već prema rasporedima koje smo dali do kraja godine i vidi. Dolaze nam dva nova vozila, to su dvokomorna vozila koje istovremeno mogu prikupljati i papir i plastiku, jer imaju dvije komore razdvojene u vozilu, tako da upravo su nam omogućila kvalitetni raspored i kvalitetni pripremu za sezonu. Pored dva nova vozila uzet ćemo, upravo smo i potpisali ugovor, još jedno vozilo u najam kako bi pojačali maksimalno taj intenzitet prikupljanja otpada, jer moramo znati da je već ova sezona različita od prethodne jer je i veći broj posuda podijeljen. Govorimo za selektivni otpad, a da ne govorimo od 2019. gdje je razlika drastična, tako da je to puno više posla za obaviti, ali na kraju za dobrobit svih nas zajedno. Znači, osim što smo
izdvojili otpad i doprinijeli toj cirkularnoj ekonomiji gdje će se dalje otpad koristiti i gdje postaje korisna sirovina. Mi smo smanjili pritisak na županijski centar i dugoročno će taj model sigurno dovesti do optimizacije troškova u poslovanju. Evo, sami ste spomenuli koliko je selekcija otpada važna za to cirkularno gospodarenje. Pa evo, kakva je vaša ocjena što se tiče građana grada Pule do sada, kako oni stoje sa selekcijom otpada? Da li, koliko se to primilo kod njih, ajmo to tako reći? Ono što je vidljivo iz godine u godinu, imamo konstantno povećanje selekcije i konstantno povećanje količina koje se selektiraju. Ja bi tu povezao možda dvije stvari. Jedan dio je ono što se primilo kod građana, kako ste rekli, a drugi dio je ono što smo im omogućili. Dakle, ono što se može primijetiti da što više približimo uslugu građanima i što im kvalitetnije omogućimo selekciju otpada, to su bolji rezultati. Na početku razgovora sam rekao da moramo se malo više baviti ljudima nego kantama. To je ono što nam sad predstoji. Dakle, nismo mogli educirati naše sugrađane, susjede i kolege za nešto što im možda do tog trenutka nije bilo omogućeno ili što im nije bilo približeno, dovoljno blizu, da tako kažem. Sada, kada stvarno je raširen taj sustav selektivnog prikupljanja sa posudama koje su stvarno dostupne u svim dijelovima grada, kada imamo reciklažno dvorište gdje sve ono što ne možete ili ne znate jednostavno zbrinuti ispred kuće, dođete tamo, imate kolege koji su educirani i koji znaju gdje, kako i što je sa otpadom potrebno učiniti, selekcija se povećava. Prvih mjeseci ove godine, početkom godine je bilo 30% povećanje, sada već kada uzmemo prva 4 mjeseca, evo neki dan je izašlo jedan članak baš što su s kolegama radili na terenu, je izašlo u novinama. Nakon tog članka već nove podatke koje smo dobili za 4. mjesec i ovi prvi odvozi u 5. mjesecu, mi vidimo da nam se selekcija plastike povećala, količine plastike su nam se povećale za 100%. Količine stakla su se povećale za 50%. Tako da vjerujem da će rezultati na kraju ove godine biti iznenađujući. Pored dostupnosti, pored ovih nekakvih dodatnih usluga koje nudimo, mislim da ćemo imati odlične rezultate u smislu rasta. Da li je to nešto što nas mora zadovoljiti? Nije. Znači, to i dalje nije dovoljno. I dalje moramo se poboljšati, i dalje moramo povećati te količine. Ali u smislu rasta i u smislu koliko smo uspješni u povećanju količina, tu možemo biti zadovoljni. Ako tako nastavimo, u idućih par godina imat ćemo odlične rezultate. Ono gdje moramo mi izaći kvalitetnije prema građanima i pojačati tu komunikaciju, što ćemo i napraviti u narednom razdoblju, je glomazni otpad. Ja bih htio evo ovdje naglasiti da svaki naš korisnik ima pravo na uslugu zbrinjavanja glomaznog otpada, da dođemo po njega pred vrata. Dakle, dolazimo pred vrata do količine od 3 kubika glomaznog otpada, dolazimo svakom pred vrata. Ne mogu razumjeti da je jednostavnije baciti otpad u šumicu nego dignuti telefonsku slušalicu i doći ljudima pred vrata i preuzeti otpad pred vratima. Ili
nismo mi dovoljno dobro iskomunicirali ili moramo tu uslugu na nekakav način poboljšati. Pa evo, s komunikacijom krećemo već i ovim razgovorom, pojačat ćemo tu komunikaciju i obavještavati naše korisnike, ali još jednom naglašavam, dakle, glomazni otpad kojega vidimo pored posuda po gradu, glomazni otpad se odvozi po pozivu. Dakle, nemojte otpad staviti na ulicu, nemojte otpad staviti pored kontejnera, pozovite, dogovorit ćemo vrijeme i mjesto i doći preuzeti taj otpad. Besplatno. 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 Znači do 3 kubika besplatno, a ja bih rekao da ne dolazimo sa metrom uzimati otpad, tako da mislim da smo tu stvarno fleksibilni i vjerujem da će svi oni koji koriste tu uslugu to znati prepoznati. Tako da ljepše je i svima nama koji živimo u turističkom kraju, ali nije samo i radi turizma, nego i radi nas, mislim da je ljepše umjesto da mi trčimo za otpadom, da jednostavno dolazimo i just in time preuzimamo otpad. Imamo 3 ekipe svakodnevno i cjelodnevno koje obelaze sve podzemne i polupodzemne posude, također i pored njih skupljamo značajne količine otpada. Tako da evo, tu se moramo fokusirati i vidjeti kako iskomunicirati i možda gdje je došao taj problem u komunikaciji da to još malo poboljšamo. Ali trendovi su odlični. Trendovi su odlični i ako tako nastavimo, mislim da ćemo biti uspješni osim sa sezonom i sa selekcijom. Direktore, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana, lijep pozdrav!